Poštovani, samostalno i nezavisno sam kandidatkinja podržana od čak 7 stranaka, odnosno Hrvatske narodne stranke, Hrvatske seljačke stranke, Građansko-liberalnog staveza, Bloka umirovljenika, Zajedno stranke umirovljenika, Demokrata i nezavisne liste Damir Bajs, što čini i najveću koaliciju stranaka u Daruvaru koje su podržali nekog kandidata. Zahvalna sam što upravo u meni vide najbolje kandidata za gradonačelnicu grada Daruvara. Odabrali smo ovo mjesto jer asocira na dječju radost, osmijeh, a za održivost grada važne su sve generacije. No bez mladih mi ostajemo bez djece. A djeca simboliziraju osmijeh, radost roditelja, smisao i značaj djedova i baka, a bez djece ostajemo i bez pomlatka. Ostajemo bez grada. No na to mi mladi ne želimo pristati. Prema praćenju demografskih kretanja, Daruvar je zahvatio demografski trend koji nam govori da će do 2051. godine imati 54% manje stanovnika. I kako bismo to spriječili, mi moramo reagirati. Već smo zapravo i trebali. Moramo ulagati u demografiju, moramo ulagati u mlade jer je veliko iseljavanje. Moji prethodnici su to samo promatrali, ali ne. Ja ću poduzeti s timom sve potrebne mjere kako bi promijenila taj trend i to ne uopćenim mjerama, nego individualnim pristupom građanima i njihovim potrebama. Jer grad Daruvar je bio mjesto gdje su ljudi doseljavali, a ne odseljavali iz grada. Građani grada Daruvara zaslužuju bolje. Neću komentirati što su i kako su radili moji prethodnici što se tiče mjera. Ja vjerujem da su oni radili najbolje što su znali. A koliko je to dobro, najbolje će procijeniti naši građani. Znam samo da mi znamo kako bismo to riješili. Kada smo bili na skupu u New Yorku, na Helsinkiju, sreli smo predstavnike gradova gdje smo razmatrali baš takva pitanja. Dovest ćemo u Daruvar i vodeće europske stručnjake. Iz europskih fondova za to pitanje mi možemo povući novce iz europskih fondova i zato ćemo riješiti brojne izazove grada Daruvara, pa tako i iseljavanja. To do sada nije učinjeno u dovoljnoj mjeri. Danas ću vam predstaviti dio našeg programa koji se tiče mladih i demografije grada Daruvara. A kroz idući tjedan predstavit ćemo i program vezano za županiju. Ovo je prvi dio programa kojeg ćemo se dotaknuti za područje Daruvara, no moramo ponoviti koji su ključni problemi grada Daruvara. To su nezaposlenost, male plaće, iseljavanje mladih i potrebna nam je pravednija politika zapošljavanja. Kroz program ćemo se dotaknuti svakog problema i upravo naš program bit će odgovor na te ključne probleme građana. Danas predstavljam dio. Svaki dan sam mladima i među mladima. Problemi mladih roditelja, poljoprivrednika, poduzetnika, učenika i nezaposlenih mladih, roditelja koji nemaju dovoljno novaca za dati djeci da odu na fakultet, koji ako im dijete ne dobije dom, ne može studirati, baka i djedova koji se opraštaju od svojih unuka, meni je poznat problem. Izazovi su s kojima se oni susreću u Daruvaru mogu biti puno lakši. Grad im je dužan osigurati sigurnost zapošljavanja i socijalnu sigurnost i uvjete za život kroz upravo političke odluke. Kroz moju dosadašnju uspješnu suradnju s predsjednikom Vlade Republike Hrvatske i ministarstvima koji su prepoznali moje znanje i iskustvo i stavili me i izabrali na vodeću funkciju tijela Vlade Republike Hrvatske u prethodnom mandatu, primijetila sam koliko država doista ulaže pozitivne napore za ostanak mladih u Hrvatskoj, sluša naše potrebe i potiče mlade na angažman u društvu i daje niz financijskih potpora. Za moje vrijeme vođenja savjetodavnog tijela Vlade Republike Hrvatske ojačane su i mjere za mlade u području pokretanja poslova i brojni mladi su upravo i to u Daruvaru iskoristili. No, nažalost, u Daruvaru, što se tiče politike, to nije slučaj. Naučila sam i kroz komunikaciju s izvršnim tijelom Vlade Republike Hrvatske koliko uspješni gradonačelnici koji imaju znanja i sposobnosti mogu i trebaju doprinijeti svojoj sredini i ne prepuštati stvari slučaju. Mogu uvesti lokalne promjene, lokalne mjere, mogućnosti za svoje građane, za mlade obitelji s obzirom na temelje koje im pruža država.
Naučila sam i koliko je bitno čuti građane i čuti njihove pojedinačne probleme kako biste im olakšali život u lokalnoj sredini. Zato ću kao gradonačelnica i dalje održavati kontakt sa svim građanima. Uvijek će mi se moći obratiti, moći će mi dati prijedlog za unapređenje kvalitete života mladih u Daruvaru. Biće otvorena adresa grada Daruvara s prijedlozima svih građana na koje će se odgovarati u roku od 72 sata za različita područja i teme, pa tako i za ove teme današnjeg programa kojeg predstavljam na adresu demografija@daruvar.hr i mladi@daruvar.hr. A moj ured bit će otvoren i online i uživo za sve građane s prijedlozima. To do sada nije bio slučaj, a brojni nisu dobili odgovore ni na urudžbirane dopise s prijedlozima. Komunikacija nije bila pristupačna svim građanima i zato je takva situacija u Daruvaru. No mi ćemo to promijeniti. Mi ćemo opet vratiti Daruvar građanima grada Daruvara. Ovaj grad je grad svih nas, a gradonačelnik sa suradnicima mora biti u službi građanima, jer vi ga građani plaćate iz svog džepa. Demografska revitalizacija je zapravo pitanje od najvećeg značenja za grad Daruvar. Mi ćemo iskoristiti sve financijske i uslužne mjere grada kako bismo povećali broj rođenih. Demografski izazovi kao što su nizak fertilitet, iseljavanje, starenje stanovništva potiču brojne demografske mjere, no postojeće mjere ne mogu potaknuti mlade ljude na donošenje kompleksne odluke kao što je rađanje djeteta u gradu Daruvaru. Mladi ljudi će tražiti najbolju dugoročnu kvalitetu života za cijelu obitelj i tu se Daruvar kao takav grad mora pozicionirati u iduće četiri godine. Svakako mi ćemo povećati naknadu za novorođenu djecu, smanjiti troškove obrazovanja djeteta za roditelje, povećat ćemo broj stipendija za 400% u odnosu na postojeće, omogućiti produljene dnevne boravke za djecu i financijsku dostupnost vrtića koje će zasigurno olakšati proces roditeljstva. Ali važno je naglasiti da današnji mladi ljudi, kada je riječ o osnivanju obitelji, su samosvjesne osobe u potrazi za najkvalitetnijim mjestom za život, mjestom za zapošljavanje, druženje, rad i da su orijentirani prema osiguravanju posla i dugoročne egzistencije. Koliko je samo ugovora na određeno? O važnosti i vrijednosti neovisnosti govori nam istraživanje, Gvozdanović i suradnici, koji upravo pokazuju da 86% mladih u Hrvatskoj želi biti neovisni. I to je najveća vrijednost koja im je potrebna za život. Zato je važno imati u vidu da i mi budemo grad koji omogućuje kao prvo osamostaljenje mladima. A isto tako trebamo se pitati, kada je riječ o neovisnosti, koliki broj mladih ljudi i dalje živi s roditeljima. Što je sa stambenim pitanjem? Jesu li postojeće aktivnosti dosadašnje gradske vlasti doista u skladu sa potrebama mladih grada Daruvara vezano za stambeno zbrinjavanje? Tu su brojni gradovi oko nas koji su zapravo napravili već daleko veće pomake i pokazali da se može i daleko više investirati u mlade vezano za stambeno zbrinjavanje. Ta je pitanja potrebno sagledati ne samo kao političko pitanje, jer možda je važno naglasiti kada govorimo o mladima, a mladi su osobe do 30 godina, čak 66% mladih nema povjerenja u političke stranke. 50% mladih u Hrvatskoj pokazuje da nema povjerenja u lokalnu vlast, što ukazuje zapravo i naši rezultati kada pogledamo na lokalnoj razini izlaznost mladih na izborima. I zato i pozivam još jednom da ovaj puta izađemo na izbor i da to promijenimo 16.5. Nama treba mjera koja će ljudima vratiti želju za ostanak u gradu i stvaranje svojih obitelji. A to možemo samo ako omogućimo egzistenciju za njih i za njihovu djecu. Moramo naglasiti da je puno pitanja o kojima mladi vode računa kada je riječ o osnivanju obitelji, a to je i stabilnost posla, i stambeno pitanje, i mogućnost kvalitetnog življenja okoline, ali i prihvaćanje mladih od strane okoline. U okolini u kojoj se mladi osjećaju sigurno, neovisno i upravo su to okoline u kojoj ocjenjuju ukupnu kvalitetu života boljom. Oni će i sami u takvoj okolini, bez obzira na mjere, postati motivirane za osnivanje obitelji.
I upravo zato i nova istraživanja govore koliko je važno zapravo kada govorimo o demografiji ulagati u kvalitetu života mladih ljudi. Tu ćemo se mi u našem programu dotaknuti zapravo tri prioriteta, odnosno ulagat ćemo u kvalitetu života, kvalitetu društva i kvalitetu javnih usluga s obzirom na i dosadašnje naše iskustva. Što se tiče prvog, kvalitete života, poboljšat ćemo ju kroz subjektivnu dobrobit, optimizam koji je potreban u našem gradu Daruvaru, zdravlje, životni standard i smanjenje oskudice, ravnotežu između posla i privatnog života. Kroz drugo, kvalitetu društva, poboljšat ćemo smanjenje socijalne nesigurnosti, smanjenje socijalne isključenosti i napetosti, povećanje povjerenja u ljude i institucije, sudjelovanje i angažman u zajednici te uključenost u osposobljavanje i cjeloživotno učenje. Kvalitetu javnih usluga poboljšat ćemo kroz zdravstvenu skrb, dugoročnu skrb, skrb o djeci i ostale javne usluge. Upravo je bitno stoga da je tu s nama zapravo i župan Damir Bajs, s obzirom da je izrazito važna dobra suradnja sa županijom kada govorimo i o javnim uslugama. Rješenje izazova demografije može biti ishod povećanja ukupne kvalitete života i mi ćemo to omogućiti. No i naši srednjoškolci i studenti zaslužuju veće stipendije i veći broj stipendija, jer mi moramo poticati i strukovno i visoko obrazovanje. Povećat ćemo broj stipendija za 400% u gradu Daruvaru. Naši mladi zaslužuju kvalitetno zaposlenje nakon završetka obrazovanja u koje zajedno s obitelji su ulagali i vrijeme i trud. Naše mlade obitelji zaslužuju pomoć od grada za stambeno zbrinjavanje. Svu energiju ćemo uložiti kako bi Daruvar donio financijski program za stambeno zbrinjavanje mladih koji će doista odgovoriti na potrebe mladih kako bi mladi ranije stvarali svoj dom. Za naše učenike i studente ćemo subvencionirati putne karte kako bi češće mogli doći u Daruvar, vidjeti svoje roditelje, obitelj i vjerujemo na taj način i kasnije graditi upravo svoju karijeru i pokretati poslove u Daruvaru. Ali ono najvažnije u našem mandatu, otvorit ćemo veleučilište u Daruvaru u području IT-a, EU fondova i održivog razvoja, a sukladno interesu mladih ljudi. Otvorit ćemo Centar za mlade Daruvar koji je moderan, pristupačan i prostran za sve mlade, te je besplatno mjesto za učenje, druženje, provođenje slobodnog vremena i centar modernih tehnologija sa VR sobom. Omogućit ćemo grad koji je primjer u Republici Hrvatskoj zaustavljanja trenda iseljavanja i danonoćno ćemo raditi na tome, kao što smo i do sada dokazali u području u kojem smo djelovali, i na manje nećemo pristati. Hvala. Ono što bih istakao do proradi njenog rada, aktivnosti i svega, bila je predsjednica Savjeta za mlade Vlade Republike Hrvatske. Mislim da je to napravila još jedan iskorak. Proširila svoje znanja, ali i svoje mogućnosti. Ona na kraju krajeva ima i niz europrojekata, posebice vezanih uz mlade, i ovog trenutka, ja ću reći jednostavno, zapošljava kroz europrojekte više ljudi nego sam grad Daruvar. To pokazuje da se zna, može i hoće. Kad govorimo o mladima, ja ću samo naglasiti da, evo, prije 8 godina, prva stvar koju smo napravili, koju smo zatekli od sadašnje oporbe, a tadašnje vlasti, jeste povratak stipendija. Naime, Bjelovarsko-bilogorska županija u 2013. godini i prije je prestala sa stipendiranjem naših studenta iz, naravno, svih naših gradova i svih naših općina. Bez obzira na financijsku situaciju, mi smo rekli ne, to je nemoguće. Naši mladi moraju imati potporu svoje zajednice, u ovom slučaju županije, i mi smo vratili, naravno, stipendije i od 2013. pa nadalje oni idu. Ono što je možda bitno za mlade i treba to naglasiti, ipak ulaganje tamo gdje najčešće jesu, u našim školama. Tako da kad govorimo o zemlji znanja kroz koje se mladi moraju profilirati, onda sasvim sigurno, dakle, činjenica da smo bili zadnja županija po ulaganju u školstvo nije tome pridonosila. Sada smo druga županija po ulaganju u školstvo u Republici Hrvatskoj. Nismo mi druga ni po veličini, ni po broju stanovnika, ali po ulaganju i jesmo. I razlika se vidi. Uložimo u centar izvrsnosti i centar kompetentnosti. Jedna smo od rijetkih županija koja ne samo da gradi, nego ulaže u mlade, ali u njihove mentore. To je ono što mi želimo. A kad govorimo ovdje baš u Daruvaru,
Ja ću naglasiti da jedan set investicija koji će samo školstvo preći 40 milijuna kuna pokazuje da mi to zbilja namjeravamo napraviti onako kako treba. I naše osnovne škole i najveći dio naših srednjih škola bit će energetski obnovljen, dat ćemo novi standard 21. stoljeća i to je onaj iskorak. Da li je to dovoljno? Ne, nije. Mi smatramo da mladi moraju imati i daljnu mogućnost inkluzije na način da budu sastavni dio ukupnosti društva. Moraju im se pružiti šanse za školovanje, moraju im se pružiti šanse da budu dio društva i moraju se stvoriti jedna šansa za ostanak. Kad govorimo o inkluziji i mogućnostima kojim se pružaju, novo proračunsko razdoblje koje je pred nama ovog trenutka omogućava da i gradovi i županije rade na novim objektima. U ovom slučaju centrima za mlade, na uzoru na niz zemalja Europe. Gdje bi se im pružila jedna mogućnost okupljanja, učenja, druženja, ali i inkluzije. Isto tako, naravno, kad govorimo o ostanku, bitna je zaposlenost. Mislim da se tu može i treba napraviti više u Daruvaru, da ljudi vide svoju budućnost upravo ovdje. Iz toga ja ću podržati gospođu Tanju Herceg, jer kao što smo čuli, prostor za napredak ima. Ako sam dobro shvatio, samo 5 stipendija daje i plaća grad Daruvar, mislim da je to premalo, da se može više, ali ako, u svakom slučaju bilo kako povećanje pokazuje jednu namjeru i intenciju da se napravi iskorak. Sve ostalo, naravno, smatram pozitivnim i primjenit ćemo jednim dijelom i u županijskom planu, onom što nam donosi nova mogućnost, a to su sredstva Europske unije. Tako da ja očekujem da u idućem mandatu gospođa Tanja Herceg kao gradonačelnica sve što je obećala, a nije zapravo obećala puno, ali zapravo jeste. Zašto? Zašto je nije obećala puno? Nije obećala puno ukoliko će ona raditi na tome. Ukoliko će gradonačelnik biti aktivan, ukoliko će biti u Zagrebu i dobivati sredstva, prilagati i rješavati probleme. A previše ukoliko naravno ne bude, jer to niko drugi neće moći napraviti. Kada govorimo danas ovdje, ja bih se osvrnuo na ono što smo imali zadnji put. Dakle, zadnji put sam ja rekao da je moja obitelj iz Daruvara, da sam napravio dio mladosti ovdje i da naravno sam dolazio kroz cijelo vrijeme ili obiteljski ili sada kao župan i da se osjećam kao Daruvarčanin. Rekao sam da je i Daruvar zapravo jedno regionalno središte naše Bjelovarsko-bilogorske županije. Meni je interesantno da zapravo i sami Daruvarčani ponekad su bili skeptični prema tome, bilo je puno komentara. Da li je to neka predizborna stvar? Da li je to župan izmislio? Ja ću samo reći jednu stvar. Ja bih htio vratiti povjerenje Daruvarčana u vlastiti grad. Njih mi je lijepo slušati i vidjeti da oni sumnjaju u to. Naime, ja sam naravno Bjelovarčanin, sada živim tamo, radim tamo, ali i sasvim sigurno znam da je Bjelovar središte cijele Bjelovarsko-bilogorske županije i da je regionalni centar. Da je tu sudstvo, pravosuđe, da je tu naša biskupija, da je tu smješteno dakle, puno institucija koje čine zapravo sjedištem županije Bjelovar i to nema nikakve sumnje. Ali jedno što mnogi očito ne znaju, da u prostornom planu naše županije, u raznim programima, izričito je spomenuto da Bjelovarsko-bilogorska županija ima dva regionalna središta. Jedno veliko regionalno središte, to je Bjelovar, i jedno manje, to je Daruvar. Dakle, ja samo hoću reći, ja bih očekivao da to bude i u praksi. Da se ovdje vrati sud, da se riješi pitanje dakle, onoga što se dešava u Daruvaru, da ljudi dolaze u Daruvar i samo se prisjetite. Dakle, Daruvarske tablice ima ih po cijeloj Hrvatskoj, ali u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji samo dva grada imaju svoje tablice, Bjelovar i Daruvar. To je sljedništvo koje postoji, jedna mogućnost koja je pred Daruvarčanima i to je u konačnici zapisano u svim dokumentima, ne samo Bjelovarsko-bilogorske županije, nego i Republike Hrvatske. Stoga nisam se ja zabunio, veliko i najveće narodno regionalno središte je Bjelovar, ali drugo regionalno središte, jedino drugo u našoj županiji je Daruvar.